Da se ples u baletnim papučicama iza kulisa može pretvoriti u dans makabar, demonstrirao je prije 3 godine baletan Pavel Dmitričenko, koji je nezadovoljan svojim statusom u slavnom Bolšoj teatru naručio napad na umjetničkog ravnatelja tog moskovskog kazališta. Ravnatelj je završio s kiselinom u očima, a Dmitričenko iza rešetaka. O tom nesvakidašnjem događaju snimljen je i dokumentarni film, prikazan na prošlom Zagreb Doksu. A ovih dana do nas stiže vijest. Dmitričenko opet vježba u Bolšoj teatru. Krv, znoj i suze uz mnogo odricanja. Tako se opisuje svijet profesionalnog baleta. Ali iako smo u Hrvatskoj navikli na skandale koji prate balete naših nacionalnih kazališta, glasoviti Bolšoj teatar poprište je događaja kojih se prema riječima jednog plesača ne bi posramila ni obitelj Medići. Jedna od najstarijih i najuglednijih baletnih kuća san je svakog baletana, a samo rijetki imaju čast plesati na njenoj pozornici. Ali u mraku iza zastora Bolšoj pokazuje svoje manje privlačno lice. Prema natpisima u svjetskim medijima, u njemu vladaju korupcija, ilegalno preprodavanje već i onako preskupih ulaznica, seksualne afere, milijunske pronevjere, a onda se događa kulminacija. 2013. godine plesač Pavel Dmitričenko optužen je da je naručio napad na umjetničkog ravnatelja Sergeja Filina. Uskoro je i osuđen na 6 godina zatvora. Ja, тем не менее, несмотря на все, буду говорить, я не признаю свою вину, вообще не признаю свою вину. Rivalstvo oko dodjele uloga, igre moći ili nepravda nanesena Dmitričenkovoj djevojci balerini mogući su razlozi zbog kojih je Sergeju Filinu u siječnju 2013. ispred njegove kuće bačena kiselina u lice. Nakon više operacija i oporavka, nekoliko mjeseci kasnije, umjetnički se ravnatelj vratio na posao. Прежде всего, я хотел бы сказать всем здравствуйте, и я очень рад вас видеть. Это важно для меня. Конечно, я поздравляю вас. И особое спасибо я хочу сказать, дорогие артисты, действительно друзья. O ovome je slučaju snimljeni dokumentarac Bolšoj Babilon, koji pokušava rasvijetliti događaje unutar zidova slavnog teatra. Što čini surova disciplina potrebna da se u baletu bude najbolji? Jesu li nasilje, nepravda i bol, koji su neizostavni u svijetu profesionalnog plesa, glazbe ili sporta, samo otrovni otpad koji ostaje iza teško stečenih vrhunskih rezultata? Koliko je plesaču važan njegov poziv dokazuje primjer Pavela Dmitričenka, koji je prije par mjeseci uvjetno pušten iz zatvora, u kojemu je usprkos uvjetima nije prestao trenirati. Ovih mu je dana odobreno da u Bolšoj dolazi na jutarnje satove baleta. I iako uprava kaže da to ne znači povratak na posao, ta mogućnost nije isključena. Sergeju Filinu prošlog je proljeća završio mandat, a novi umjetnički ravnatelj Makar Vazijev, poznat po kontroverznim izjavama da ne vjeruje u demokraciju na radnom mjestu, mladog će Dmitričenka vjerojatno posebno držati na oku. Za svaki slučaj. Bolshoi dancer Pavel Dmitričenko was motivated by professional jealousy and revenge.